zirska pjesma se zove Pjesma o lopati. Mrzim ovu zemlju, mrzim njene izlokane ceste koje nikuda ne vode, mrzim njene heroje jer ucijenjen sam slobodom koju nikada nisam doživio. Mrzim ovu zemlju, njene mračne običaje, tugu koja smrdi iz čaše i njene planine u kojima se gube vojske. Mrzim ovu zemlju, mrzim njene pjesme pune rastanaka, njene ptice u krletkama, njeno robovanje. Mrzim gradove ove zemlje, njihove krivudave ulice i noći pune mirisa koji nikome ništa ne znače osim kad ih se sjete opjevati pred smrt, jer sve je ovdje uvijek pred licem smrti. Mrzim ovu zemlju, mrzim njenu ustajalu ljepotu, njeno mečkanje pred ljubavlju, njene rijeke zatrpane smećem, njene ubojice i slikare, mrzim džamije, katedrale i crkve u kojima se sprema izdaja Boga za sitan čar i malo nasilja nad nemoćnom zemljom, toliko nemoćnom da se ne može oduprijeti stihovima koji ju ruše. Mrzim ratove ove zemlje i njena primirja koje podmuklo ubijaju, mrzim ovu zemlju, mrzim njene kraljeve i predsjednike općina i vlasnike kavana i njene pijance i narkomane i anđele koji biju nad svima njima. Mrzim cjelokupnu javnost ove zemlje, njenu zlobu i glupost, njenu spremnost da bude lojalna. Mrzim kruh ove zemlje umješen sukladno zubarskom kartonu. Mrzim ovu zemlju, njenu tužnu povijest i bijednu koju nas okiva. Mrzim mržnju koja sve to pokreće već stoljećima i način na koji sunce udara u moja leđa. Mrzim svaki grumen ove zemlje i lovaču koji lopatom grabi. Mrzim kako odjekne kada padne na sanduk u kojem leži tijelo moje mrtve bake.